Dobar dan i dobrodošli. Što je linearna perspektiva s jednim očištem i kako ona funkcionira? Kako je koristimo? Krenimo ovako. Moja omiljena usporedba je ona s prugom. Crtam jednostavan crtež pruge. Ima li ovdje privida trodimenzionalnosti ili dubine prostora? Ne, sve djelo je jednako široko. Djelo je kao da gledamo prugu s par metara visine. Sada povlačim liniju horizonta koja predstavlja visinu očiju i na toj liniji ću označiti očište. Ispod očišta povlačim jednu deblju liniju. Tu liniju moram pod navodnicima uhvatiti između dvije duge linije koje vode s njenih krajeva prema očištu. Nastaje dugačka ploha koja vodi prema očištu. Mogu malo i produžiti ove dugačke linije. Bitno je da je ova početna crta unutar njih. Ima li tu privida trodimenzionalnosti ili dubine prostora? To već sada, recimo, djeluje kao cesta koja ide u daljinu. Idemo od toga napraviti nešto što sliči prugi. Ovu početnu vodoravnu crtu moram prenijeti, odnosno preslikati više puta unutar ove dvije duge linije koje vode prema očištu. Više puta prenosim taj početni oblik i smanjujem razmak između svake sljedeće linije. To će još malo pojačati dojam dubine prostora. To nam sada djeluje kao pruga, doduše na malo neravnom terenu, malo su mi linije na koso, ali i tu vidimo dojam dubine prostora. Djeluje nam kao da se ta pruga udaljava od nas i svaki prag je sve manji. Usporedimo prvi primjer pruge i ovaj drugi primjer. Idemo još jednom probati. Ne mora uvijek biti ravna crta na početku. Ovaj put imam crvenu valovitu crtu i s njenih krajeva povlačim duge linije prema očištu. Tu početnu liniju sam, pod navodnicima, uhvatio između ove dvije linije. Nastaje duga ploha unutar koje ću više puta prenijeti početni oblik, ovu početnu valovitu crtu. Pošto radim prostoručno, linije nisu potpuno iste, ali i dalje vidimo da nastaje dojam dubine prostora. Duge linije koje su išle prema očištu možemo i produžiti i opet popuniti početnim oblikom, odnosno ovom početnom valovitom crtom. Samo ta crta je sada veća. Do sada smo 2 puta probali raditi ispod linije horizonta. Što ako imamo nešto iznad linije horizonta? Postupak je isti. S rubova početnog oblika, odnosno početne crte, povlačim linije prema očištu. Ovaj put sam dodao još jednu liniju u sredini da mi bude malo lakše kopirati ovu početnu crtu. Probajmo još jednom s druge strane. Vidimo da sve funkcionira na isti način. Sada znamo osnovni princip. Probajmo nešto malo zanimljivije. Kad vam učitelji kažu idemo probati nešto više zanimljivo, to zanimljivo u stvari znači više komplicirano. Ali evo, probajmo. Crtam 3 kvadrata. Jedan je ispod linije horizonta, jedan je na liniji horizonta i jedan je iznad. Dobro, ok, ovaj iznad u biti više djeluje kao pravokutnik, ali razumijemo. Povlačim linije prema očištu s rubova početnog oblika, odnosno u ovom slučaju iz svakog kuta povucimo liniju prema očištu. Kad radimo primjer linearne perspektive s jednim očištem, ako nismo sigurni kuda povući neku dugačku liniju, vjerojatno je moramo povući prema očištu. Brišem ono što mi više ne treba i na neki način moram dovršiti, pod navodnicima, ove plohe. Opet moram prenijeti početni oblik, ovu početnu crtu. Crvena linija i druga crvena linija su usporedne. Dvije zelene linije su također usporedne. Nastala je kocka, u biti kvadar koji nam djeluje trodimenzionalno. Djeluje kao da nam je jedan dio tog kvadra bliži i onda se on udaljava od nas i smanjuje se. Idemo probati srednji kvadrat. Isti postupak. Brišem dio horizonta,
Pretpostavka je da taj naš kvadar nije proziran, pa se to više ne bi vidjelo. Mijenja se kut gledanja, rekli smo da horizont predstavlja visinu očiju. Ovaj put ću povući samo 2 linije i sada opet prenosim početnu crtu. Ova crvena linija mora dobiti svoj usporedni par, još jednu takvu crtu. Brišem višak linija i nastalo je nešto što nam djeluje kao 3D oblik. Sada ću istu stvar napraviti na donjem kvadratu. Sad već sigurno razumijemo šta radim i znamo postupak. Čak niti neću povući linije točno do očišta. Ako radimo prostoručno, bitno je da te linije barem otprilike djeluju kao da idu prema očištu. Nastao je još jedan kvadar i idemo ga sada još malo pod navodnicima nadograditi. Na početni kvadrat dodajem trokut i od vrha trokuta povlačim liniju prema očištu. Plava kosa linija krova mora dobiti svoj usporedni par i nastao je jednostavan primjer kuće koji nam djeluje trodimenzionalno. Koristili smo principe linearne perspektive s jednim očištem. Da ne bi uvijek radili kvadrate, probajmo sada krug. Isti postupak. S rubova početnog oblika povlačim linije prema očištu. Ako vam je lakše, možete zamisliti da moramo unutar tih linija koje idu iz očišta uloviti taj oblik. Nastala je dugačka ploha unutar koje prenosim početni oblik, njegovu manju verziju. Kada bi izbrisao ove duge linije, više nema privida trodimenzionalnosti. Moram povezati ova dva oblika i usput brišem linije koje više ne trebam. Naravno, pod pretpostavkom da ovaj naš valjak nije proziran. Malo ću se poigrati s ovim što smo crtali, samo da vidimo da sve funkcionira na isti način bez obzira gdje se tijela nalaze. Završimo s još jednim kvadratom i pitanjem što ako se taj kvadrat nalazi točno nad očištem, odnosno očište je točno iza njega. Ako to tijelo, recimo ta kocka ili taj kvadar, nije prozirno, onda ništa, vidimo samo prednju stranicu i nemamo gdje vući linije. Zamislimo za vježbu da crtamo kocku iz žice, onda bi to izgledalo ovako. Isto bi povukao linije iz svakog kuta prema očištu i na neki način bi te plohe morao završiti, opet bi prenio osnovni oblik. Probajte se malo poigrati s linearnom perspektivom i kao i uvijek pustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!